Bog Sandra, pozdrav svim gledateljima slušateljima. Evo, našli smo se na novom formatu, e, možda nas do sad naš, naši pratitelji znaju preko webinara, blogova i tako dalje, ali odlučili smo snimiti i podcast nekako ako e, neobaveznog, ali opet edukativnog karaktera, jel' nadamo se korisnog, gdje ćemo obraditi nekakve e, i osnovne teme za osobnih financija i investiranja, ali isto tako ćemo pokriti nekakve e, aktualne događaje. Tako da evo, pozdrav Sandra evo pozdrav toni nekako mi se čini da nam se sve manje piše a sve nam se više govori što je neka promjena u odnosu na prije ali dobro Ove, mislim da ima, ima i naših pratitelja koji ono vole jedan i drugi oblik sadržaja pa ćemo pokušati kroz ovo što sad radimo malo i više objasniti možda neke stvari onako uživo pa će vam biti jednostavnije nego, nego nešto kroz pisanu riječ uglavnom danas smo planirali obrajiti jednu temu koja je dosta koja je uvijek aktualna, bolje rečeno, uvijek ljudi pitaju što i kako budžetirati, kako planirati troškove. Ima tu i, ajmo reći, pros i cons, i mi to radimo na neki način, pa smo evo, danas i dali u zadatak da vam objasnimo kako mi vidimo i kako mi gledamo znači, na planiranje nekakve svoje financijske godine i kako to u i radimo. Pa da, evo, možda nekako Prva, prva ta tema je zapravo budžetiranje i praćenje troškova. Ja ne znam koje je tvoje mišljenje, je li potrebno budžetirati unaprijed, znači odrediti već nekakve kategorije, potrošnje, nekakve iznose koje će nam biti maksimalni po tim kategorijama ili onako gled samo unatrag prati troškove pa tako uspoređivati. Evo ne znam kako, kako ti to radiš. Pa dosta ljudi, ja, ja, osobno mislim da je jako važno planirati u buduće, za u budućnost, jer ono kada krene godina to i sama radim, tipa za 24. sam negdje krajem godine napravila plan. Ono što mislim da je važno je zapravo odrediti neke granice od prihoda i ukupne potrošnje da bi znali šta će nam ostati za štednju i investiranje. A samo praćenje unatrag troškova nam opet služi da bismo taj plan mogli napraviti bolje. Tako da ja nisam ono zagovornik plana apsolutno pod svaku cijenu, pogotovo kod onih ljudi koji to jako dobro znaju, jel, koji su to njihovi okviri, ali masa ljudi ne zna i ne radi ili nikada nije pratila niti troškove niti radila plan za budućnost. Pa tako i ne zna koliko ono, jer i ti i ja zagovaramo neki automatizam investiranja, ne znaju koliko bi to bilo novaca koje bi mogli ono odvojiti sa strane i automatizmom investirati. Tako da ja to radim godinama već, nisam tu ono baš, ajmo reći, potpuno disciplinirana, ne pratim unatrag recimo svako ono potršen euro, ali gledam ono da one krupne stvari stvarno evidentiram i to nekako radim kroz razne aplikacije koje postoje. Da, e, pa evo ja sam tu nekako i malo još fleksibilnije od tebe po, po tom pitanju, dakle ja mislim da to sama, sama, sam čin praćenja troškova, da je to zapravo najbitniji, e, ono što amerikanci kažu, what gets measured gets improved, znači što se nekako prati, obično, obično to i onda i popraviš, tako da mislim da to svakako nekako početna točka po meni, mislim da budžetiranje nije svima barem prijeko potrebno, zašto jer ipak ima jako puno nekako neplaniranih situacija u životu. Znači, jako teško je isplanirati budžet do nekakve detalje. Svi znamo da nam život nosi jel, nekakve neočekivane situacije, pa tako i troškove. Zato je po meni ključno e, zapravo to praćenje troškova i onda možda da gledamo unatrag, gledamo koliko smo potrošili po kojoj kategoriji i te onda pokušamo e, optimizirati. Tako da, evo, kažem, nema ništa protiv budžetiranja, ali mislim da je praćenje troškova nekako ono osnovno i prvo, a budžetiranje možda nekakva nadogradnja, pogotovo za one koji možda imaju problema s impulzivnim kupnjama, koji možda žele reducirati nekakve određene kategorije, pa da se možda stave budžet za takvu neku kategoriju naprijed. Evo, našli smo neku točku, znači gdje se ajmo reći, ne da se ne slažemo, nego imamo različiti pogled ovaj, mm. u prioritetima. Recimo, kad ljudi idu na neka putovanja ili idu na zimovanja, ili idu na ljetovanja. Ja mislim da budžetiranje upravo služi tome da nekako planiraš taj izdatak, jel? A ono, a kad se već dogodi, kad dođeš u tu, u tu, situaciju da sad trebaš otići, ne znam, na, na, zimovanje, da ne tražiš neke izvore financiranja, nego si to vek, već, nekako uplanirao u taj godišnji plan iz kojeg onda i znaš da ćeš svakog mjeseca ili, ili ne znam, svakih tri mjeseca moći izdvojiti neku sumu, ono, 100 eura, 500 eura za investiranje, isto do, dolazi kao informacija po meni iz tog plana. A onda, naravno, kažem, nisam za ono, apsolutno praćenje da, sad, da svaki euro mora naći svoje mjesto u nekoj tablici, ali da te i okviri, no, ako, ako si automatski od sebe odvojio taj iznos za investiranje, onda je zapravo ti os, ono što ti ostane nakon što podmiriš ono ključne životne troškove je tvoja potrošnja, ono, tvoje diskrecijsko pravo, evo tako ja nekako mm. funkcioniram i tako ljudima koji se meni jave pokušam objasniti um, ono model koji mislim da bi za njih funkcionirao a da se ne ograničavaju ono kažem svake, svako, svakog časa praćenju troškova da, pa evo ja osobno dosta volim brojke, Excelice i tako dalje, tako da sam baš pratio potrošnju po kategorijama, onako što se kaže, u euro, odnosno tad je bilo u kunu, nekakve čak dvije do tri godine u komadu, ali sam skužao da nisu svi takvi, e, to je jako mali postak. Većina nije. Raditi. Tako je. Tako, tako da moj nekako najčešći savjet koji imam ljudima ovaj, na edukacijama je da prate troškove odnosno budžetiraju metodom koja je njima najjednostavnija, odnosno koja će se pridržavati na, na dulji rok. Jer stvarno nemamo ništa od ni budžetiranja, ni praćenja troškova na mjesec dana. Znači, to je mm. jako malo ćemo s tim napraviti. Znači, nekako ono minimalno da dobijemo nekakvu sliku je potrebno tri mjeseca, idealno godinu dana, da dobijemo nekakvu u vidu i te godišnje troškove. Neplanirane troškove, sezonalne troškove, dakle spomenula si godišnje odmore, ne znam, božićni pokloni, rođendanski pokloni, registracija automobila itd. Ne znam, drva za zimu, evo na primjer i tako dalje, ko, ko se grije na drva. Tako da ima jako puno toga na što ne mislimo i tek mislim da s nekakvim dugoročnim praćenjem troškova možemo stvarno doći do te nekakve brojke koja je realna i koja nam služi za neke druge stvari. Pa evo, možda se to nismo na početku dotaknuli, ali zašto ti misliš da je uopće praćenje troškova i budžetiranje bitno u smislu nekako sređivanja osobnih financija? Pa kaže, meni primarno služi kao ta, ta, informacija o tome koliko ja mogu odvojiti za neku dugoročnu priču, dugoročno investiranje. Ja, ono što nismo spomenuli, isto što ja osobno radim, je da taj plan meni godišnji služi i kao neka podloga za moj dugoročni plan. Ja sebi radim planove i na deset, čak i na dvadeset godina, znači kogod bude temu, kad se dotaknemo teme fajera, onda ćemo razgovarati o tom zašto je to važno. Jer u jednom trenutku u života sam ja morala ovaj, definitivno napraviti neke promjene, jelo, kao što je prošle godine bilo ono skraćivanje radnog vremena, pa je to utjecalo na moje prihode, sad ti prihodi neće mi samo doticati s jedne godine, nego sljedećih x godina koje ja gledam mm. i onda mi je važno jelo, koliko ću ja zapravo imati sredstava za nekakav život u tom, u fajeru. Tako da, ono, za sad kažem, meni je primarno investiranje, jer ono štednja kod mene je jednako investiranje, za to mi služi ta informacija i onda, onda ostatak, kažem, troš, potrošnje mi je zapravo i relevantan. Da, mislim da se to super sažala, znači to neko financijsko planiranje jel, je, je osnova osobnih financija, a potreba za financijsko planiranje je zapravo praćenje troškova, nekakav preduvjet, jel, tako da po meni je baš zato praćenje troškova bitno a drugi razlog je da i znamo svoju stopu štednje ovo što si rekla znači koliki postotak svojih prihoda sam uštedio u, u protekloj godini recimo mislim da je to dosta bitan podatak evo spomenula si FIRE, odnosno financijsku neovisnosti i znamo da je to ključan podatak koji nam govori koliko brzo možemo do tako nečega doći upravo ta stopa štednje znači opet nam treba nekako praćenje troškova da bismo tu tu stopu štednje ovaj, izračunali tako da evo meni je to praćenje troškova stvarno nekako osnova uh, u financijama od koje svi trebamo ovaj, krenuti iz više razloga jer to su na dvije strane jednadžbe, gotovo svi znamo koliko zarađujemo, uh, ne znamo svi koliko točno trošimo, tako da čak i pod, pod uh, nekako uh, predpostavkom i uh, da, da će to biti lošije nego, nego što očekujemo, mislim da je bitno imati tu realnu brojku u glavi. Ja ti sam te pitati, ali čuo si za ono pravilo 50, 30, 20, se držiš toga, možda i da objasnimo šta je, ali da li se držiš recimo tog pravila ili imaš neke druge kriterije kada raspodjeljuješ neki svoj godišnji budžet? Da, pa najkraće rečeno to pravilo 50, 30, 20 nam govori da trošimo otprilike 50% svojih prihoda na stvari koje su nam potrebne, dakle nekako ono krov nad glavom, hrana, transport i tako dalje, 30% na stvari na koje želimo potrošiti, ali šta god to bilo za nas, nekakva zabava, putovanja, jel? ima tu ja, jako puno kategorija i 20% da štedimo, odnosno investiramo. E sad, nekako ovaj, vidio sam iz iskustva da to pravilo dosta dobro rezonira s jako puno ljudi, jer je vrlo jednostavno, mm. lako je pamtljivo i mislim da 20% je općenito nekakav dobar orijentir za sve naravno koji su mogućnosti da, da, da štede i da investira za svoju budućnost, jel zbog XY problema od mirovinskog sustava do utjeca inflacije i tako dalje, mislim da je to dobar orijentir za, za velike broj ljudi. Osobno se ne držim tog pravila, zašto? Pa jednostavno primanja su mi dosta varirala proteklih godina, tako da bila je godina gdje sam štedio više, više od ovih 20%, bilo je vremena gdje sam štedio otprilike 20%, bilo je vremena gdje sam štedio i manje, tako da ne držim se toga nužno. Evo ne znam koje je tvoje razmišljanje o, o tom pravilu ili imaš ti možda neki, neki svoj budžet? Pa meni je to pravilo ok, ono kao što si rekao, okvir je dobar i ti 20% je ono jedna solidna stopa štednje za one koji su ambiciozniji poput mene i za neki fire, to rekli smo da bi to trebalo biti bliže 50%. I to je masi ljudi, ono, i ne, praktično je zamislivo. Dosta ljudi štedi ispod 5% ili uopće ne štedi, kao, ili su čak u minusima ali ili u dugovima, ono to je druga priča, ali kad me ljudi pitaju jel, koliko bi bio nekim, nazovimo, minimum za tu nekakvu budućnost, ja bi se držala tog 20 kao nekakvog ono, standarda. E sad, kažem, ambicije nam definiraju i kao što si rekao, mogućnosti da li to može biti više ili manje i ja sam ono sklonija obrnuto onaj, onih 30 zapravo što su za nekakve, nazovimo, potrebe to je, ili nekakve ne potrebe, pardon, želje da to bude možda više ta neka dugoročna štednja, a da ostane, ono, oni 20 ostane za nekakve takve ispunjavanje vlastitih nekakvih ono, željica. E, tako da ono, mislim da je to dosta individualno, ali je dobar orijentir i, i ono što mislim da isto onih 50% koje, koje tretiramo ili zovemo nekakvi mast troškovi, jel to su ono režije, putovanje na posao, što god, takvi troškovi hrana bez kojih ne možemo. Ako to prelazi nekih 50% naših primanja, onda često znam ljudima reći onda problem nije toliko kod vas više u troškovima koliko možda u zarađivanju. Jel? Ono, Obratite hmm. pozornost da li možete išta napraviti u, tu, u tom dijelu, jel? Dodat, dodatni posao, promocija na posao ili promjena posla i takve stvari. Znači, taj nam pravilo nam dosta služi kao dobar orijentir ono gdje smo u životu i šta bi neke stvari mogli popraviti. Tako ja recimo gledam na to. Da, tako je, to su te dvije strane jednadžbe koje smo rekli i na kraju dana troškove možemo minimizirati samo do od određene mjere, znači postoje nekakva donja granica, tako dok je. barem u teoriji prihodi mogu rasti gotovo beskonačno, tako da treba raditi na, na, na obe dvije strane jednadžbe. E, možda da se dotakne možda samo i alata za, za budžetiranje, odnosno praćenje troškova, ja sam spomenuo Excelicu, ti si spomenula neke aplikacije, e, onako od, od, najtežih prema najjednostavnijih, ja bih rekao da je to ono podbredan dobra stara tekica, upisivanje u tekicu, pa onda je Excelica, pa su onda možda aplikacije u kojima oj, samostalno upisujemo i na kraju dana imamo i, i nekakve bankovne aplikacije ili recimo nekakve digitalne banke danas i tako dalje koje sortiraju potrošnja automatski po kategorijama ali nekako iz, iz mog iskustva nikad to nije 100% posto točno Jer recimo ako neke novce odvojimo za recimo štednju ili investiranje to se vodi kao trošak jel? E, možda to aplikacija ako to nužno nije tako da evo ne znam koji je, ko je tvoj pristup ovaj, po tom pitanju kako ti to radiš sa te tehničke strane pa moram reći da tekicu nikad nisam koristila ono ja sam osoba od Excela, od ranih godina Excela i ono uvijek mi je to bilo ono, u tablicama E, evoluiralo je to vremenom e, ono što trenutno koristim je ono od moje matične banke gdje zapravo nemam toliko troškova previše ali ono dobra mi je ta evidencija mjesečno si preuzmem doslovce datoteku i bacim u Excel kao što si rekao, tu ima i transakcija koje su ono prebacivanje novaca, ulaganje nekako, ali to se ono da onda lako i ko zna malo Excelu izeliminirati. I drugi mi je Revolut koji koristim, ono, jel ima isto dobru analitiku i tamo recimo isto na kraju mjeseca skinem tu analitiku, opet u Excel i opet to malo obradim, pregledam i tako dalje. I onda to unesem u nekakve, ajmo reći u nekim krupnim kategorijama u, u nekakvu tablicu koju imam za to pripremljeno. Nije to baš sad idealan proces, voljela bi ja da to možda sve bude u jednom, ali s druge strane iskreno ne bi voljela nikome dati na uvid baš kompletnu moju financijsku situaciju, ali bi ja onda htjela imat, kažem, i od prihode, troškova, s druge strane voljela bi svoj investicijski portfelj na jednom mjestu imati. E sad, mm -hmm. neka, tu opet je neka razina povjerenja jel, u sve, cijeli taj sustav i koliko je to dobro imati sve na jednom mjestu, pa ali, ali to je neka druga tema, ali ono, rekla bi da je neki moj princip, ono, pola aplikacije, pola manuelno. Evo, ne znam mm -hmm. kako ti, ali ja se koristiš olovkom i papirom uopće. Mm, da, nisam nikad isti <laughs> Tvoja da, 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 papir... generacija uopće pozna papir i olovku. <laughs> da, Ovaj, pa iskreno neke, neke, stvari volim pisati, ovaj, ruko nekako, ono, planiranje, dnevnik i tako dalje, ali ove stvari mislim da nema potrebe, puno je lakše ako je to u digitalnom obliku, daje nam puno više mogućnosti za nekakvu analizu, izračune i tako dalje. Kažem opet, nekoliko godina sam koristio Excelicu, ali posljednjih godina sam to dosta pojednostavnio i koristim većinom mobilne aplikacije, vrlo jednostavno slično kao i što ti radiš na kraju mjeseca znači pogledam samo izvode e, od svoje matične banke i od digitalne banke isto koristim revolut kao i ti i to nekako sve samo stavim u ovu mobilnu aplikaciju ali mislim da je to veliko većini ljudi možda najjednostavniji način jer na kraju dana mobitel nosimo svi sa sobom jel baš mm. svugdje ovih dana i za nekog ko želi možda i manualno pratiti, to je puno puno lakši način dakle samo otvorimo mobitel kad nešto potrošimo unesemo aplikaciju znači, transakciju u aplikaciju doslovno 2 tri sekunde, ali jako, jako brzo, tako da, evo, ili za manualno, ili za ovo neko polo automatizirano praćenje, ja mislim, barem iz mog iskustva, da, da su te mobilne aplikacije veliko većine ljudi možda najjednostavniji izbor. Pa evo, ovo je super pitanje za slušatelje i gledatelje podcasta da, ono, da nam daju neki prijedlog ili da kažu kako oni uopće vode e, troškove, kako planiraju i koje aplikacije koriste. Mislim da ćemo i ti, ja u tom dijelu, moći nešto, na, ono, bar ja sigurno, naučiti i preuzeti sebi olakšati na, nek, na neki način. Da, definitivno. Ono Šta bi se reklo u narodu, like, share, subscribe, jel? E, <laughs> <laughs> ovaj, nadamo se da će biti još jako puno ovih epizoda. Naravno moramo i napomenuti da, da su edukativnog karaktera, nisu nikakav nagovor na nekakve financijske alate, investicije i tako dalje. Kao što samo vidite, dosta, je to ovako opuštenog karaktera, tako da evo, nadam se da, da ćemo još ja, jako dugo ovaj, dalje ići s ovim serijalom. Eto, super, hvala, vidimo se onda u sljedećem podcastu, a do tada evo pišite i teme koje bi vas zanimale. Pozdrav. Pozdrav.